Treći dan ili epoha. I Bog je rekao, neka se vode pod nebom sakupe na jedno mjesto i neka se pojavi suho tlo. I bilo je tako. I Bog je suho tlo nazvao zemlja, a sakupljene je vode nazvao mora. I Bog je vidio da je dobro i bila je večer pa jutro treći dan. Prekrasna jednostavnost ove izjave moglo bi nas zavesti u zabludu da mislimo da su okupljanje oceana i podizanje planina bila čarobna djela. Dok su božanska djelovanja sva velika i predivna, obično se obavljaju razumnim metodama nazvanim tijek prirode, a prirodni tijek mora biti obilježen Bogom te prirode. Teorija o prstenovima kozmologije je da se je nekoliko prstenova nataložilo na zemlji tijekom ove treće epohe dana. Oni su, prema božanskoj namjeri, tako povećali pritisak na zemljinu koru da uzrokuje izvijanje ili mreškanje. Te su depresije postale oceanska korita, a podizanja su postala planinski lanci. Tako je djelo trećeg dana bilo ostvareno. Vode su se skupljale u mora i oceane, suha zemlja je bila uzdignuta i počela se je postupno isušivati u pripremi za vegetaciju. Za ovo isušivanje mora da je bilo potrebno dugo vremena. Postanak prvo poglavlje 9. i 10. redak. Ne moramo pretpostaviti da su svi kontinenti kakve sada znamo bili izbačeni trećeg dana, epohe. Po svojoj prilici američki kontinent je izbačen mnogo kasnije nego što su bili Europa, Azija i Afrika. Potresni poremećaji u naše vrijeme promijenili su površinu zemlje. Daju nam razuman koncept toga kako je božanska zapovjed izvršena na treći dan u pripremi za zemljinu vegetaciju. Sljedeće prikladno čitamo. I zemlja je proklijala travom, biljem što donosi sjeme, prema vrsti svojoj i stabla, koja prema vrsti svojoj donose plod. To jest, vegetacija je počela trećeg ili karbonskog dana, iako nije dosegla savršenstvo sve dok nakon što je svjetlost sunca prodrla. Postoje trave i druga vegetacija koji najbolje napreduju u tamnim sjenama.